Kad temperatura padne na pola stupnja ispod nule i zaprijeti mraz, ovaj bi uređaj trebao spasiti voćnjake, vinograde i vrtove. Od ovog proljeća mraz će loviti u voćnjaku Željka Ledinskog u Kovačevcu pokraj Bjelovara. Sam stroj se mora na vrijeme alarmirati. Za to postoji uređaj alarm mraza koji signalizira osoblju koje radi na stroju da na vrijeme krenu sa radom. To znači kad je 0,5 stupnjeva, 0,5 stupnjeva Celzijusa, kada se temperatura počne spuštati, alarmira osoblje i šalje obavijest za svaki stupanj dalje, znači -1, -2, -3. Lovac mraza domaće proizvodnje koji se priključuje na traktor tek se nedavno pojavio u prodaji. Nekoliko primjeraka izvezeno je u Bosnu i Hercegovinu. Ovaj stroj je namijenjen da pokriva štetu od mraza na prostoru nekih 4 do 8 hektara. Znači, bitno je da se vozi brzinom od 4 do 8 km na sat. Znači, nekih 10 do 12 minuta je potrebno da se dođe na početni položaj i on nas na principu upuhavanja toplog zraka, sagorjevanja propan plina štiti voćnjak od stvaranja mraza. Zbog mraza je lani na 11 hektara voćnjaka Željko Ledinski imao prepolovljen urod jabuka. Šteta je bila gotovo $500 000, pa smatra da je kupnja lovca mraza isplativo ulaganje. Pa mislim da ćemo sigurno ublažiti te štete sa 2 stroja. Mislim da ćemo pokriti cijelu površinu. Tamo nam tako jesu 2 polja gdje ćemo, znači, ako dođe do toga. I u Hrvatskoj voćarskoj zajednici smatraju da bi ovakav način obrane od mraza trebao biti učinkovit. Ja vjerujem, obzirom da je on poznat takva tehnologija u svijetu, da se takva tehnologija koristi i mi moramo ići u korištenje tog stroja, jer je činjenica da njegova cijena garantira uspjeh, jer za, ne znam, sve do 100.000 kuna na 8 hektara nije skupo, jer samo jedan mraz odmah otplaćuje čitavu cijenu. Osim za zaštitu od mraza, stroj može služiti i za grijanje plastenika. Kao što vidite, ovdje su naši plastenici za proizvodnju božura, gdje ćemo dogrijavati sad u ovoj fazi da što prije krenu, a u onoj drugoj fazi u jesen ćemo gladiole pokušati zaštititi od onih mrazeva oko 15.10. koji se javljaju. Tako da imamo više namjena za ovaj stroj, i na taj način će on, vjerujem, biti isplativ. Mnogi se voćari nadaju da se prošla zbog šteta od mraza katastrofalna godina neće ponoviti. No oni manje skloni riziku i spremni na ulaganja ne prepuštaju ništa slučaju, već očekuju da će lovca mraza poslužiti i lovačka sreća. Voćnjake smo mnogi sadili bez recimo navodnjavanja i bez mreža. A mi znamo da u zadnjih godina ne možete jednostavno imati godinu u kojoj nije suša ili nema ožegotina ili nema mraza i slično. Prema tome, kada se sadi novi nasad, potrebno je imati tehnologiju vrhunsku koja se danas poznaje u Europi. Mnogi su novi nasadi došli u puni rod, no ni to ne može nadoknaditi skromnu proizvodnju voća. Pa smo i dalje prisiljeni uvoziti, primjerice samo jabuka, 40% od ukupnih potreba.